trebam ja, trebam nekoga. Nek prestane boljeti, nekog trebam ja, trebam nekoga. Ko će me voljeti, ja trebam nekoga. Sa samo 16 godina napisao je Boginju, pjesmu koju je Oliver Dragojević izveo na Dori 1995. godine. Godinu kasnije i sam Petar Grašo pojavljuje se kao kantautor i debitant na Zadar Festu, gdje premoćno pobjeđuje pjesmom Trebam nekoga. Početak je to razdoblja u kojem će se Grašo potvrditi kao jedan od najuspješnijih pop autora i pjevača mlađe generacije. Svi periodi u životu su lijepi periodi, ali to je uvijek je najljepši period, period početka u svemu u životu. To je bio moj početak moje karijere u kojem smo radili zapravo ne znajući gdje idemo. Imajući naravno neke svoje snove, neke svoje želje, ali nismo ni u snu se mogli nadati da će zapravo sve to skupa izaći ovako kako je izašlo. Nisam više ja sa njom, ne smi na glas reći to. Svi pomozite, svi joj recite, da ću umrić tugo to. Mislim da sam Petra Grašu prvi puta vidio kao i većina Hrvatska, a to je kad je debitirao na Dori 1996. godine s pjesmom Otkad nije mi tu. Evo, dečko iz Splita koji je imao nevjerojatan glas, neku posebnu karizmu, simpatičnost i već je na prvu se dalo naslutiti da će od Petra nešto biti. Petar je odličan autor, jedan od najboljih na ovim prostorima. Idi, zauvijek zalupi vratima. Idi, pusti da borim se satima. Živi i s drugim dijeli sve. Al ne zaboravi da netko volio te. Sjećam se kad je Petar Grašo nastupao na Dori te 1997. godine i osvojio drugo mjesto. On je bio tada moj favorit. Pobjedile su Enice i bila je, sjećam se, dosta tjesna borba i bilo je dosta neizvjesna godina. I Opium je bio, čini mi se, te godine od Magazina. Ali nekako Petar Grašo je jedan od onih za koje se kaže jao drugo mjesto, pa onda možda da je on išao bi neke stvari bile drugačije. Tajna Petra Graše je dobre pjesme sa jednostavnim, a s druge strane ne banalnim tekstovima i ta njegova interpretacija, ta njegova rašpa, ta njegov prepoznatljiv glas zbog kojeg ti kad čuješ na radiju sa sigurnošću možeš reći e, to je Petar Grašo. Nije ono kao, ko to pjeva? Znaš odmah u startu na prvom stihu da je to Petar Grašo. Baš je šteta što toliko svira da mu se ne pišu pjesme. Baš šteta, jer je odličan tekstopisac, briljantan kompozitor. Ne znam koji je razlog da ja moram raditi. Suradnju s obitelji Huljić Grašo je započeo već na početku svoje karijere. Na debi albumu Mjesec iznad oblaka, objavljenom 1997. godine, sam potpisuje 4 pjesme. Naslovnu te Idi, Trebam nekoga i Baraba. Tonči i Vjekoslava Huljić potpisuju 3, Ne boli me, Nisam više ja s njom i Ljubav sve pozlati. Vjekoslava kao koautorica tekstova pojavljuje se i kod hitova Volim i postojim i Otkad nije mi tu, za koje je Grašo radio glazbu. Zlo je tvome srcu da pozlati me. Kako mi ono smo nekako simbiotički vezani, stvarno nekad ne znam je li neku pjesmu napisao on ili ja. To je
zaista album koji smo radili, Tonči Huljić i ja, jedno ljeto, jedno godinu dana smo ga radili i mislim da je gotovo svaka pisma na tom albumu, gotovo svaka je bila broj jedan. Opet kažem, niti sam ja to znao kad sam imao 20 godina, niti smo to planirali, samo smo radili ono što volimo, pratili smo svoju intuiciju i drago mi je da je taj album jedan od najprodavanijih albuma. Mislim da je Petar Grašo se prometnuo u zvijezdu u jako, jako kratkom roku. To pokazuje i ovaj debitantski album koji je prodan u nevjerojatnih više od 110.000 primjeraka za 1997. godinu. To su stvarno sjajni rezultati i danas kad gledamo. Uvijek se govori za neka starija izdanja da su imali milijunske naklade i to. Međutim, brojka od 110.000 prodanih primjeraka za novu hrvatsku državu su stvarno bili fenomenalni rezultati. Mislim da su to jedni od najboljih rezultata otkako imamo samostalnu državu. A taj album, evo baš sam danas malo provjeravao, jedino se ne sjećam pjesme Barabe ili Baraba, tako nešto. A ove ostale su i dan danas u Petrovom repertuaru i mislim da ne postoji publika koja je ono, nazovimo mainstream, koja sluša radio, a da ne zna sve te pjesme i dan danas. Ja uvijek radim pjesme i pišem pjesme i pjevam pjesme za koje mi je ambicija da ne budu kratkotrajna senzacija, nego da budu nekako dijela na duge staze. I uvijek je inspiracija život. Inspiracija je život, inspiracija je odnos ljudi, inspiracija je ljubav. Ljubav, ljubav. Kažem, hej, ljubavi, a sad smo ljudi odrasli i grudi mi bude tvoji pogledi, jer potresi i nemiri iza ugla vremaju, a takvi ko ti nam uvijek trebaju. Ne mogu vam ja reći neku konkretnu stvar koja me prije 25 godina inspirirala. Uvijek te, nisam... Ljudi se zanose s tom nekom romantičnom zamisli da se inspiracija događa dok se gledaš zalazak sunca, piješ kafu pa ti padaju neki veliki stihovi na pamet. Ne, stih se može dogoditi kad čuješ neku pjesmu pa ti se neka ideja zavrne u tvojoj glavi, potpuno tvoj oblik toga, dok jedeš, dok sjediš, dok čitaš knjigu pa kažeš vidi ovo je dobra rečenica, ovako bi to ja rekao. Tako nekako izlaze iz mene tekstovi. Nekako se trendovi mijenjaju s godinama, slušamo ovako glazbu, onakvu glazbu. Međutim, dobra pjesma sa dobrim tekstom na ovim prostorima apsolutno nema vijek trajanja. I to pokazuju i pjesme s albuma koje i danas možeš čuti najnormalnije na radiju, koje su dovoljno svježe produkcijski da ne možeš reći, evo, računao sam, približavamo se brojke od 30 godina od kako je taj album izašao, koliko, 27 je ove godine. Ono, razmišljaš si, taj album ima 27 godina, neke pjesme su znači i starije od toga, kao, pa gdje nam je prošla mladost? Sa tehničke strane, sigurno bi nešto promijenio. Ako me pitate da li je tehnički nešto moglo biti bolje odsvirano, da li je tehnički moglo biti nešto bolje otpjevano, da li je tehnički moglo biti nešto možda bolje smiksano kad stavimo u kontekst sadašnjeg vremena. Jasno da, ali vjerojatno bi Beatlesi, ako gledamo to, bez namjera da se uspoređujem, sad rekli da bi promijenili neku bas dionicu. Ali to djelo je tako kako je, nastalo je u svom vremenu, napravilo je ozbiljan trag i ne bi mijenjao ništa. Vraćam ti se opet, Bože moj, da pokažeš mi put, jer si jedini što zna da stjeran sam u kut. Nekog trebam ja, trebam nekoga, nek prestane boljeti, nekog trebam ja, trebam nekoga, ko će me voljeti, ja trebam nekoga.
jer sam ja koji svi samo jedna duša malena Boga i ja trebam nekog da me zagrli utješi jer bez ljubavi i moje srce vene ja trebam nekoga da bude kraj mene. Ja ne mogu više, Bože moj, tu samoću podnijeti. Kad bi mogao novi dan, malo sunca donijeti. Nekog trebam ja, trebam nekoga da prestane boljeti. Nekog trebam ja, trebam nekoga ko će me voljeti. Ja trebam nekoga jer sam ja koji svi samo jedna duša malena u Boga i ja trebam nekog da me zagrli utješi jer bez ljubavi i moje srce vene ja trebam nekoga da bude kraj mene. Trebam nekoga da bude kraj mene.